Dobar dan i dobrodošli na kanal Samo ljubav. U današnjem videu želim vam govoriti o samoći i usamljenosti. Da li ste se vi ikad osjećali prazno, samo, neželjeno i usamljeno? Ja mislim da se svatko od nas nekad u životu tako osjećao. Usamljeni ne moramo biti samo u fizičkom smislu. Samoća i usamljenost mogu, ali i ne moraju biti međusobno povezane. Neke definicije navode da usamljen znači biti sam, ali to baš nije tako. Naime, 60% ljudi koji izjavljuju da se osjećaju usamljeno su u braku. Dakle, bit ovog stanja je percepcija i osjećaj nekoga da je sam i usamljen. Postoji razlika dakle između samoće i usamljenosti. Ljudi koji žive sami ne moraju biti usamljeni, a isto tako i oni koji ne žive sami i imaju veliku obitelj mogu se osjećati usamljeno. Samoće je stanje koje nije nužno neugodno. Samoću smo sami izabrali, jer u njoj želimo uživati bar sat vremena u danu, Usamljenost nismo tako olako izabrali. Do nje je došlo spletom životnih odluka. Ljudi doista jesu usamljeni. Usamljeniji nego ikad prije. Žele nekoga s kim mogu otvoreno popričati o svemu. Nekoga tko će i zagrliti, utješiti nekoga na koga se mogu uvijek i u svakom trenu osloniti ili nekoga koga mogu u svakom trenu nazvati ali sve češće nailaze na zid i šutnju sa druge strane onda se i sami povlače i sve se vrti u krug usamljenost je pasivno stanje Opstaje upravo zato što se nadamo da će samo proći i ništa ne poduzimamo da bismo to promijenili. Izlazak iz stanja usamljenosti je stvar odluke. Prvi korak u borbi protiv usamljenosti je da sebi priznamo da smo usamljeni. A prihvaćanje da je usamljenost problem i preuzimanje odgovornosti za svoj život osnovni su preduvjeti za izlaz iz usamljenosti. Ernest Hemingway je zapisao da nitko nije otok za sebe, a Aristotel da je čovjek društveno i političko biće, a ako je samo sebi dovoljno, tada je ili zvijer ili bog čovjeku je potrebno druženje, razumijevanje drugih, empatija i osjećaj da nekome ili nečemu pripada. Ipak, određenom broju osoba odgovara samoća. Mnogi ljudi u braku su danas usamljeni. Zašto je to tako? Društvo u kojem živimo nameće ideju da će brak riješiti sve probleme naročito problem usamljenosti. Ipak neke osobe se u bračnoj zajednici konstantno osjećaju usamljeno. Ako bračni partner nije fizički odsutan, razlog usamljenosti može biti nedostatak bliskosti između partnera, kad se partneru počinju udaljavati jedan od drugoga, kad odjednom više nemaju iste želje i snove. Sami smo i kad se držimo s nekim za ruke, ali osjećamo da nas taj kritizira, ne razumije, odbija, ne sluša ili ne doživljava. Sami smo kad sjedimo s nekim u istoj prostoriji i imamo osjećaj da zrak struji ne samo oko nas, nego i između nas. Slutimo da je ta osoba s kojom jesmo zabavljena nekim svojim mislima, i ne zanima je što mi mislimo. Zašto uopće dolazi do udaljavanja? Svakog dana partneri donose odluke koje rezultiraju ili zbližavanjem i većim jedinstvom ili udaljavanjem i izolacijom. Ako donesete prave odluke, upoznaćete ljubav, toplinu, prihvaćanje i slobodu. Ali ako donesete krive odluke, upoznaćete tihi očaj zajedničkog života u kome nikad jedno drugo zapravo niste duboko dotakli i upoznali. Biti sam u dvoje je često teže nego biti doslovno sam. Ako smo zaista sami, možda ćemo nekoga sresti. Ako smo sami u dvoje, moramo vidjeti možemo li što promijeniti. Ako ne možemo, onda je možda vrijeme za radikalne promjene. Kako pobjediti usamljenost? Pod jedan. Vodite dnevnik. Nedostatak komunikacije obično vodi ka usamljenosti. Stoga probajte svoje osjećaje i sve ono što vas muči prenijeti u riječi i staviti na papir. Ovako će vam mnoge stvari postati jasnije kada ih pogledate ispisane na papiru. Osim ovoga, dnevnik vam postaje sredstvo razgovora sa sobom ili nekom drugom osobom, kao rame za plakanje, a od neprocijenjive važnosti iznijeti svoje osjećaje i probleme i ne držati ih nakupljene u duši. Pod dva, slušajte svoje unutarnje želje. Puno ljudi ima jako malo vremena biti u tišini sa svojim mislima i maštom. Uživajte u tome. Meditirajte, sjedite u totalnoj tišini. Nakon nekog vremena postaće vam jasno koliko je ovo dobra stvar. Čućete sebe i sva svoja razmišljanja u glavi. To svakome treba. 3. Razmazite sami sebe. Kada imate vremena za sebe, posvetite se sami sebi u potpunosti. Onda nema osjećaja krivnje da ste to vrijeme mogli ili morali potrošiti na nekog drugog. Radite ono što vas veseli i oko čega se osjećate dobro. Napunite kadu vodom, sjednite na terasu i sunčajte se, čitajte knjigu, slušajte glazbu. To je vaš izbor. 4 Uživajte u prirodi. Pronađite mirno mjesto za sjedenje u prirodi. Slušajte zvukove, gledajte drveće, nebo, cvijeće. U prirodi nikad niste sami, a će vam pravo opuštanje. 5. Realizirajte svoju strast i hobije. Samoća ponekad dolazi iz dosade, ali se vrlo lako može izliječiti – Zabavite se više sa stvarima koje volite i koje vas smiruju. Možete se i upisati na neku aktivnost koju volite. Zajednički interesi privlače osobe sličnih afiniteta. Uz čavrljanje o aktivnostima zbog kojih ćete redovito se nalaziti, vrlo lako je da ćete sklopiti i poneko prijateljstvo. 6. Nabavite ljubimca. Ne kaže se uzalud da je pas najbolji čovjekov prijatelj. Da, kako to ne mora biti pas, može biti mačka, hrča, kribica, ptičica, bilo koja životinja. Pogled pun ljubavi djelovat će kao prava injekcija samopouzdanja. Nitko vas neće dočekati s toliko ljubavi kad se vratite s posla ili škole kao vaš kućni ljubimac. Također, ljubimac zahtjeva stalnu brigu, pa ćete se u sve te obaveze sigurno osjećati manje usamljeno. 7. Jednostavno budite svoji. Kada ste usamljeni, jednostavno budite svoji. Ne morate se smiješiti na silu ili pokušavati udovoljiti nekome, već možete raditi što želite i kako želite. To je oslobađenje, Gledajte na to kao užitak. Osam. Nazovite prijatelje. Ako vam ipak nedostaje društvo, zašto ne nazovete nekog prijatelja i pozovete ga na kavu? Nemojte se ustručavati jer je vikend, jer ste uvijek vi ti koji preuzimaju inicijativu i zove, jer mislite da biste mogli biti nekom naporni i dosadni. Probajte što vas može koštati. Odbijanje? Koga briga? 9. Okrenite se svojoj obitelji. Roditeljima, bakama, djedovima, braći i sestrama. Poziv baki ili djedu na tjednoj bazi, razgovor s bratom ili sestrom može imati velik utjecaj na vaše raspoloženje. Ako su vam blizu, posjetite ih. Sigurno će se obradovati. 10. Naučite voljeti sami sebe. Ljudi obično okrivljuju druge ljude zbog svog osjećaja usamljenosti. Iako razlozi za ovu mogu biti istiniti, u većini slučajeva nismo realni. Naime, moramo se pripremiti na to da ćemo kroz mnoge životne putove morat prijeći sami. To je jednostavna životna činjenica zbog koje ne treba očajavati. Zbog toga je važno voljeti sam sebe, jer smo sami sebi uvijek najbolji prijatelji, ili bi barem trebali biti. Svatite da samoća nije sudbina koja će vas pratiti cijeli život. Prihvatite je tek kao jednu životnu fazu i uživajte u vlastitom društvu. Na koncu, nije samoća loša ako znamo kako se nositi s njom može nas izgraditi i učvrstiti pomoći nam da upoznamo sami sebe i budemo bolji i sebi i drugima hvala vam na pažnji